Biti konkurentan danas podrazumijeva učiti kreativnije, studirati kroz praksu, biti inovativan. Ista stvar vrijedi za gospodarstvo. Da bi bilo konkurentno, takve trebaju biti i škole. To su ishodišne točke u kojima se oblikuju uspješni poduzetnici. Iz jedne od takvih škola, američkog koleđa RIT Croatia, već se 20 godina obrazuju studenti spremni za rad u malim tvrtkama, velikim korporacijama, ali i u samostalnim poduzetničkim pothvatima. Jedna je od ključnih komponenti našega rada program suradnje s tvrtkama kojim studentima omogućujemo provjeru teoretskog znanja u praksi. Riječ je o obveznom programu, dakle obveza je studenata da određeno vrijeme provedu u tvrtkama u različitim industrijama, suočeni s praksom, gdje mogu kroz stvarne slučajeve provjeriti naučenu teoriju i taj spoj pokazao najbolje rezultate. Kada sam upisao RIT, smjer u kojem sam išao je biti bio je turizam. Ja trenutno radim u IT firmi i to pokazuje tu pristup gdje se spajaju znači, razne industrije i daju mogućnosti u biti da se gradi nove inovativne projekte. Jedan je od tih inovativnih projekata aplikacija kojom su se birači putem mobitela registrirali za glasovanje na nedavnim američkim izborima. No inovativnost se ne rađa završetkom studiranja. Darren kao student već neko vrijeme hara tržištem različitih nagrada. Uz to praksu je odradio u Njemačkoj i Dubaju. Jedna od stvari sjećam se prvu godinu faksa, dakle tek kad smo nakon 3-4 tjedna usvojili neke osnovne teorije i slično, je bilo to da pokrenemo sami svoj biznis. Dakle, imali smo case study gdje smo trebali napraviti svoj poslovni plan na temelju biznisa koji trenutno ne postoji. Dakle, to je podrazumijevalo traženje tržišta, istraživanje i korištenje različitih databaza kojima mi imamo pristup da dođemo do analitike da li je to zapravo izvedivo. I to uključuje također i troškove. Dakle, već prije 3-4 tjedna mi smo već to morali početi raditi. Za takvu proaktivnost zaslužni su naravno i profesori koji razmišljaju izvan kutije. Možete li zamisliti nešto prilično dosadno poput računovodstva kao zanimljiv predmet? U predavanju koristim takozvani flipped classroom, model koji podrazumijeva obrnuti redoslijed rada. Pripremam predavanje unaprijed jer je uz današnju tehnologiju doista lako snimiti predavanje u obliku videomaterijala. Studenti ih dobiju unaprijed i pripremaju se prije samoga sata. Na sat dolaze s osnovnim razumijevanjem materije, što znači da imamo vremena raditi praktičke stvari. Obično upotrijebim primjer iz stvarnog života. Studente smjestim u stvarni računovodstveni projekt u kojemu moraju zatvoriti poslovnu godinu, sastaviti financijski izvještaj, dakle osjetiti kako sve to izgleda u cjelini. Bitka za konkurentnost počinje i završava u inovativnim školskim i studentskim klupama, jer tržište za biznis današnjih milenijalaca nije matična zemlja, to je cijeli svijet. Imao sam par iskustva u različitim kompanijama i trenutno sam isto zaposlen, tako da meni se to sviđa jer onda učim od drugih ljudi koji su imali puno iskustva i tu mogu dosta zapravo toga kasnije onda implementirati za sebe. Ja sam jedno vrijeme radio i za jedan jako veliki hotel, nakon toga sam radio u par telekoma, ali kroz sve te procese sam učio i gledao sam što bi ja mogao napraviti da promijenim stvari, da mogu poboljšati svijet, da ja vodim ljude i cijeli proces te inovacije i naravno razvitka firme, da onda vodim i druge da rade isto to.